Povijesni je ovo događaj za općinu Bibinje i iz godine u godinu trude se dodatno unaprijediti standard koji imaju djeca i mladi, a zahvaljujući natječaju za sredstva iz europskih fondova realizirali su ono čemu se malo tko nadao. Predstavili su program Druga smjena ispunjenije djetinjstvo, u sklopu kojega od 1. studenoga vrtić Leptirići radi od 7 do 20 sati. Riječ je znači o jednom velikom projektu za budućnost, znači obitelji, kompletno obitelji u Bibinjama, jer svi znamo znači kakav je život, zaposleni roditelji ne mogu odgajati djecu, starije osobe, da vam pravo kažem, njih i nema baš puno više, stvari su se obiteljske promijenile. Znači, obiteljski život je pojedinačni, znači odvajaju se djeca od roditelja i ovo je možda jedan povijesni preokret za bibinjske obitelji, gdje će recimo roditelji naći jedan mir za djecu u vrtiću. Mi kao općina, mi to sa vlastitim snagama ne bi mogli u idući 20 godina što se financija tiče. Znači, ovo je jedan jako veliki i značajan projekt za općinu Bibinje i treba ga pohvaliti. Budući da se u rad vrtića uvode novi programi, ovim projektom omogućuju se nova zapošljavanja. Na rok od 30 mjeseci zaposliti će se 3 osobe, a na pola radnog vremena još i pedagog i spremačica. Roditeljima možda i daleko najvažnije jest što će u vrtiću od sada svoje radno mjesto pronaći i jedan logoped. Imamo svake godine sve više i više djece sa govornim teškoćama, tako da smo inzistirali kad smo radili projektni prijedlog da dobijemo logopeda u vrtiću i dobit ćemo ga na možda 1 ili 2 puta tjedno, tako da više neće morati roditelji voditi dijete na bolničko liječenje vezano za logopedsku terapiju, nego će svu potrebnu terapiju dobiti tu kod nas. Vijest o uvođenju smjenskog rada roditeljima će uvelike olakšati svakodnevicu. Jako puno, pogotovo meni kao roditelj koji radim u smjenama i koja često moram druge ljude žica da skupe dijete, da odvedu dijete, da čuvaju dijete i tako dalje, tako da svaka čast. Meni je drago da je to dobio ovaj vrtić, zato što su tete u vrtiću stvarno jako se trude oko djeca i djeca jako puno postižu i činjenica da ćemo dobiti popodnevnu smjenu me jako veseli, jer će djeca biti još bolje educirana, još bolje prilagođena za život u školi, a mamama će to još olakšati njihov život i obiteljski, i poslovni, i eto, jako sam ponosna na dječji vrtić i na cijelu općinu što su ovo uspjeli postići. Projekt Druga smjena ispunjenije djetinjstvo težak je 2.300.000 kuna. Gotovo 2 milijuna bespovratna su sredstva, dok ostatak namiruje Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Projekt traje 30 mjeseci, a nakon toga, kaže općinski načelnik, zaživjeti će novi vrtić u Bibinjama.